Dakle, prvo želim se zahvaliti svim kolegama iz oporbe koji su nam stali uz bok i podržali inicijativu Mosta za opoziv ministra lažljivca Gordana Grlića Radmana. Prije dva mjeseca negdje sam na odboru za poljoprivredu pitao ministricu Vučković je li istina da je ministar Gordan Grlić Radman zajedno sa svojim bratom i sestrom u vlasništvu većinskom Agroproteinke. Ministrica i njezini zamjenici su rekli da je istina. Onda je u međuvremenu od ta dva mjeseca do čega smo došli, da je ministar Grlić Gordan Radman lagao, skrivao je dobit, onda se pokušao izvući pa rekao da nije baš ažurirao karticu, onda su mediji pronašli, dakle došli do istine da je itekako ažurirao svake godine karticu, a skrivao je dobit od preko 2 milijuna eura. Neki ga čak pokušavaju medijima opravdati kao neka nonšalancija. Piše danas netko u kolumni, kaže šlampavi ministar Gordan Grlić Radman. Možete li zamisliti da je Marin Miletić ili Božo Petrov utajili 8 milijuna kuna, što bi se pisalo nama kao šlampavima. I vrlo je zanimljivo da sjekira u med, kad god je riječ o milijunskim zaradama povezanih, dakle, s državom, uvijek padne HDZ-ovcima. Gle čuda. Nikom drugome, nego baš HDZ-ovcima. Kao što sad Gordan Grlić Radman zarađuje, dakle, i na ubijanju slavonskih svinja. Ono što je ovdje ključ, i molio bih da fokus bude na tome, da je čovjek lažao, čovjek je lagao, čovjek je skrivao dobit, i kad bi takvi ljudi imali zrnce časti i morala, oni bi sami dali neopoziv ostavku. Jer ujutro se ne bi mogli pogledati u ogledalo, a znali bi da su nekog prevarili. U uljuđenim i demokratskim državama, gdje je vladavina prava, pa ministar je taj koji od A do Z je po PS-u, koji je besprijekoran, koji svojim životom, djelima, nastupima, govori, predstavlja državu. I on je taj koji treba u svemu biti primjer, bez imalo patetike. Ministar mora biti primjer. A mi imamo maga Andreja Plenkovića, maga obmana, i onda imamo, dakle, ministra Gordana Grlića Radmana koji laže i ne trepne. I završavam, drago mi je evo da inicijativu Mosta opozivu Gordana Grlića Radmana prepoznali su i kolege iz oporbe, očekujemo i one koji za sad šute da se oni uključe i da to istjeramo do kraja. Hvala. Pa nisam vidio kolege još, možda je još ljeto, pa evo sad će se uključiti od utorka kolege iz Domovinskog pokreta, možda bi njih trebalo pitati, a ove druge, mislim, kolege da su se svi oglasili na ovaj ili onaj način i da su tu, dakle, rekli da podupiru i da će zatražiti opoziv ministra.